Školovati se i pritom ne biti gladan, djeca i mladi često uzimaju zdravo za gotovo. A ova djeca o tome su samo mogla sanjati sve do nastanka dobrotvorne organizacije Marijini obroci, koja pruža besplatne školske obroke u 100 škola i hrani više od 1 000 000 djece dnevno diljem Afrike, Azije, Europe i Južne Amerike. Samo hrvatska organizacija svakodnevno hrani 12.000 djece. Upravo taj veliki broj i 10 godina postojanja proslavili su zajedno sa svojim osnivačem Magnusom McFarlane Barrowom. To je jako jednostavno. Radi se o pružanju jednog obroka na dan djeci na mjestu školovanja. Stoga pružamo hranu gladnoj djeci, a u isto vrijeme omogućavamo im da dobiju obrazovanje koje ih može osloboditi siromaštva. Organizacija koja postoji u 8 država svijeta djeluje od 2002. godine, no započela je još tijekom rata 1993. u Bosni i Hercegovini. Tada su škotski mladići, braća Magnus i Fergus McFarlane Barrow, organizirali sakupljanje deka i hrane za Međugorje. Planirali su se vratiti svom poslu, no donacije su i dalje pristizale. Te je Magnus odlučio nastaviti humanitarni rad. Tako je sve počelo. Ti mali pokušaji da se pomogne ljudima koji su patili ovdje tijekom rata. A onda je rastao na jedan neočekivan način i postao ovo što je danas, Marijini obroci. Donacijama Marijinim obrocima omogućuje se prehrana i školovanje djece, no ova humanitarna organizacija ne bi uspjela bez brojnih volontera koji su njeno srce. Mi imamo 1000 volontera u 15 hrvatskih gradova, u više od 15 hrvatskih gradova zapravo, koji svakodnevno doniraju svoje vrijeme, svoje talente, svoje vještine kako bi se okupili svi oko tog istog cilja i na kraju nahranili iduće dijete. Ja sam volonterka Marijinih obroka već 4 godine. Uključila sam se nakon što sam poslušala Magnusovo svjedočanstvo na Mladoj festu u Međugorju i evo, nekako sam se tako htjela uključiti u nekakvu humanitarnu organizaciju. Oduševilo me to što je vizija tako jednostavna, što je dovoljno samo 120 kuna da bi jedno dijete dobilo obrok za cijelu godinu. Volontar biti znači neko ko želi dati svoje talente, svoje vrijeme, svoju molitvu ili na bilo koji način doprinijeti znači tome projektu da se prikupe donacije za djecu kojima je potreban taj obrok u školi. To moje srce kaže da želim dati svoje slobodno vrijeme za drugoga. Prepoznala sam se u Marijinim obrocima da želim toj djeci znači doprinijeti svojim darovima, svojim sposobnostima. Nekoliko prijatelja prije 10 godina pokrenulo je projekt Marijinih obroka i u Hrvatskoj, nakon što su posjetili Magnusa u Škotskoj i upoznali njegovu priču. I kad smo se vratili, smo kupili malu grupu naših prijatelja, ispričali im, oni su svi rekli može, sviđa nam se ideja, jako nam se sviđa da se tako malo novaca, samo 7% troši na organizaciju, da 93% dolazi do djece. I mi smo krenuli prije 10 godina od nule, evo danas Marijini obroci, zahvaljujući svim ovim nevjerojatnim ljudima koji volontiraju i koji su se prihvatili posla. Hranimo preko mala Hrvatska preko 34.000 djece svaki dan u školama. Uvijek u životu poklanjate nekome povjerenje da bi nešto raslo, jel tako? I u ovom slučaju, evo, to povjerenje koje smo mu poklonili, tj. Koje sam ja poklonio, nikad nije iznevjereno i meni je čast jednostavno i zadovoljstvo biti mali dio toga. Da sav prikupljeni novac ide zaista u prave ruke, suosnivači i brojni volonteri uvjerili su se i sami volontirajući u Africi. Kada sam bila u Africi 2012. godine, vidjela sam da je to većini djece jedini obrok u danu. Ta kaša od kukuruza ili soje što pojedu, jedini obrok. I kada sam tomu dijelila bombone, podijelila sam zadnji bombon jednom dječaku i do njega je došao možda njegov brat ili ne znam, jedan mali dječak i gledao je, nema više bombona. I ovaj veći dječak je izvadio svoj bombon iz usta i podijelio sa ovim manjim dječakom. Znači, oni su na smjenu pojeli taj jedan bombon. Evo, meni je to ostalo najveće iskustvo u stvari dijeljenja. Kako može jedan bombon donesti radost na dječje srce, na osmijeh, na lice, a kamo li onda sve drugo. I evo, ta priča me onako uvijek drži da sa malim dijelima ljubavi puno možemo. I zaista, Marijini obroci dokazuju da nisu potrebne velike stvari da bi se napravilo dobro djelo.
ispričajte priču o Marinim obrocima sutra prijatelju, recite mu da ste čuli za dobar projekt, pustite mu naš film Dijete 31, poklonite mu knjigu Baraka koja je nahranila milijun djece, pokažite mu ovaj prilog na Laudato TV-u i dopustite da njega isto dotakne projekt i zapravo na taj način se gradi priča i dolazimo do ovakvih predivnih plodova kojima možemo svjedočiti danas. Stoga napravite tu malu stvar za veliko djelo. Širite vijest o Marinim obrocima i pomozite u naumu da sva djeca imaju priliku pojesti pristojan obrok i školovati se.